dosadašnji rezultati vjerujem da su dobro jamstvo da uspješno vodimo grad i to evo želimo činiti i naredne 4 godine. Tražit ćemo od naših sugrađana da nam daju povjerenje, jer vjerujem da je Čakovec puno bolji nego je bilo prije 4 godine. Nagrada koju SDP za upravljanje Čakovcem dobiva već 20 godina od onih koji su nam najvažniji, a to su birači. Birači koji kontinuirano prepoznaju da se ovdje gradom upravlja dobro. Da se gradom upravlja ne u korist pojedinaca, ne u korist nečih partikularnih interesa, već u korist građana.